Za litru besplatnog svježeg mlijeka trebalo je čekati u dugačkom redu. Mnogi će se složiti kako je ovo prava slika današnjeg hrvatskog društva. S jedne strane uništeni proizvođači kojima se više ne isplati proizvoditi, a s druge strane siromašni građani kojima je i mlijeko postalo luksuz. Sin ja, 22 godine je sin, živimo sami 20 godina, primamo 800 kuna socijalu i došla sam po pravi proizvod i žao mi je što su seljaci, jer sam ja nekad bila na selu i na selu sam odrasla. Žao mi je što u današnje vrijeme seljaci se toliko muče i došla sam da popijem čašu kvalitetnog mlijeka i da dobijem. Slaba mirovina, moramo po mlijeku. Jer vidimo da se prosvjedi ne poštuju, da ne vrede, da tamo ljudi štrajku i neće im priznati 40 lipa po litri, to toliko natezanje da to sramota živi. Na središnji Osječki trg mlijeko je stiglo s desetak farmi s područja Đakovštine. Donijele su ga supruge proizvođača koji prosvjeduju. Na ovaj postupak smo se odlučili, pošto naši muževi prosvjeduju već 9. dan u Zagrebu. A mi smo ovim putem žene naših muževa došle ovdje ovim ljudima podijeliti naše mlijeko. Da vide ljudi koju mi kvalitetu proizvodimo. I da vide da mi nismo nikakav politički skup, da mi ne tražimo nešto da nam neko poklanja, nego samo da nam se plati naš trud, rad i muka koju mi zaradimo. Da je to što se zadnjih dana događa mljekarima sramota, slažu se i u humanitarnoj udruzi Rijeka ljubavi. Mljekari su dali sve od sebe da pomognu gladnima, premda i oni su siromašni, jer danas sutra vezani su uz kredite. To je kruh od 7 kora. Rade od ujutro do navečer. Meni je žao što vlada nije našla razumijevanja. Meni je žao što ministar poljoprivrede se ponaša tako kako se ponaša. Mislim da to nije u redu. Taj narod je osiromašen, opljačkan, ponižen, povrijeđen. Mljekari podršku imaju i od Osječko-baranjske županije. Zamjenik župana Željko Kraljičak poručuje da država mora urediti svoje tržište, te da je Ministarstvo poljoprivrede dužno voditi brigu o mljekarima. I zato je važno da sada Hrvatska počne se organizirati, da uređuje svoje tržište, jer za godinu i pol dana ćemo biti članica Europske unije. A na taj način mnoge robe koje danas ruše cijenu u Hrvatskoj neće biti dostupne hrvatskom tržištu i hrvatskoj prehrambenoj industriji, nego ćemo biti vezani isključivo za proizvode iz Europske unije i tada dolazi opasnost da se i članica Europske unije koje proizvode višak mlijeka, to mlijeko završi na hrvatskom tržištu i dodatno uništi hrvatsko stočarstvo i hrvatsko mljekarstvo. Kako će ova priča završiti, ostaje nam za vidjeti. Novi potezi države i proizvođača pokazati će ima li hrvatsko mljekarstvo budućnost.